Znate i sami da na ovom području zajedno su od početka borili se i muslimani i Hrvati. Oko 17% muslimana je u postrojbama Hrvatskog vijeća obrane, a ovo su ostalo Hrvati. Postrojbe su spremne, izvršavaju sve zadaće koje se stave pred njih. Svaku zadaću spremne izvršiti za kratko vrijeme i to profesionalno. Ovo obavezno, na rinu. Tu smo najjači cest na stopcu. Nata je prvi put pogodila verandu i malo srednju sobu, a sad zadnji put je pogodila opet i skinula krov sa jedne sobe i munce je odkinito, vrata i prozor, to je nositno i stjepano. Da.